Sveučilišnim prvostupnicima i magistrima odjela za elektrotehniku i računarstvo, primijenjenu ekologiju, povijest Jadrana i Mediterana te pomorskog odjela dodijeljene su diplome. Mislim da je skroz pristojno bilo i drago mi je da se održalo. I kakav je osjećaj dobiti diplomu? Pa evo napokon nešto fizičko, onako da vidimo taj cijeli napor i trud koji smo uložili tijekom 3 godine i to sad nekako je kruna na to sve što smo prošli nakon svega. Osjećaj je dobar, ali nisam baš bio nešto pretjerano entuzijastičan što se toga tiče. Ali dobar je, svakako. Možda je bolje da je malo manje ljudi i sve je prošlo u redu, tako da fenomenalan, neprocjenjiv. Rektor sveučilišta u Dubrovniku, Nikša Burum, poručio je kako sve studente potiču da i nakon završetka studija budu aktivni. To je jako, jako važno umrežavanje i ostati u kontaktu sa svojom ustanovom iz jednostavnog razloga što je to najbrži način širenja i znanja, i spoznaja i obavijesti u radnim mjestima. Uvijek od njih dozvamo nešto novo, mi ih aktivno uključujemo i u nastavu. Čestitamo svim promoviranim studentima i želimo im puno sreće i uspjeha.